Evanđelje dana za 17. srpnja 2025. godine. Matej 11, 28 do 30. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Postoji tjelesni umor i duhovni umor. Tjelesni umor se lako prebrodi. Malo vremena je potrebno za odmoriti tijelo i obnoviti tjelesnu energiju. Tuširanje, par sati sna i jedan obilan obrok dovoljni su za povratak u formu. Tijelo ima potrebu odmora. Ne treba ga maltretirati. Posljednjim vremenima svog života Sveti Frane je tražio oprost od brata tijela, što mu je nanio mnogo iscrpljujućih napora i postova. Danas se, nažalost, više odmora daje tijelu nego duhu. Mnogi ljudi vole okolicu jer su opsjednuti nečistim duhom lijenosti, koji su očevi pustinje nazivali grijehom podneva. Jer kad sunce zaprši, nema se volje za išta raditi. Jedino što se želi raditi je biti u sjeni nekog stabla dok ne dođe svježina večeri. Nakon dugačkog puta u pustinji prorok Ilija, progonjen radi Boga, zaustavio se te umoran duhovno, ali i tjelesno, smjestio se u sjenu jedne smreke i rekao: ne želim više živjeti, želim umrijeti. Bio ga je obuzeo umor duha, koji danas zovemo depresija. Depresivan čovjek je kao auto čije gume su ispuhane, više se ne miče. Depresivan čovjek je paraliziran u duhu, osjeća se beživotno. Depresivan je jer ne prihvaća svoju povijest, ni prošlu, ni sadašnju. Depresivac je kao čovjek pod smećem, ne diše. Pred sobom ima smrt. Depresija se ne pobjeđuje lijekovima. Bog nije napustio svog slugu Iliju. Bog nikad ne napušta onoga komu strastveno služi. Proroku je više puta poslao anđela koji mu je donio hranu i piće govoreći: jedi i pij, jer put je dug. Preko Božje vode i kruha Ilija je ponovno zadobio snagu duha i tijela, kako bi nastavio svoj put svetosti koji je za nas kršćane dug i mukotrpan, ali tako lijep. Bez molitve i Euharistije nemoguće je nositi jaram ljubav. Želiš li pobijediti svoju depresiju? Prihvati svoju povijest. Ne buni se. Moli Gospodina da ti pomogne nositi tvoj križ. Samo tako će tvoj duh živjeti. Inače ćeš biti kao hrpa beživotnih kosti. Amen. Aleluja.